lokalno Podravskog radija. Dobar vam dan u lokalnom Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako su na području županije potvrđena 4 nova slučaja zaraze koronavirusom, a trenutno je aktivno 77 slučaja bolesti COVID-19. Ozdravilo je 14 osoba, na bolničkom se liječenju nalazi 16 pacijenata, od čega ih je 3 na respiratoru. U općoj bolnici Koprivnica preminule su 2 osobe 1939. i 1944. godište s pozitivitetom na koronavirus, a koje nisu bile cijepljene te su u kliničkoj anamnezi imale i druge pridružene bolesti. Tijekom jučerašnjeg dana PCR i BAT testiranjem izuzeto je 68 uzoraka sa sumnjom na koronavirus. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije, bolest COVID-19 potvrđena je kod ukupno 24.431 osobe. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije apelira na građane da se pridržavaju svih epidemioloških mjera prevencije i zdravstvenih uputa kako bi se ograničilo širenje zaraze koronavirusa, jer samo odgovornim ponašanjem možemo zaštititi vlastito zdravlje i zdravlje sugrađana, stoji u priopćenju. A vezano uz raseljene osobe iz Ukrajine koje se nalaze na području Koprivničko-križevačke županije, prema podacima MUP-a za 14. ožujka na području naše županije smješteno je 127 raseljenih osoba iz Ukrajine, od čega je 57 djece do 18 godina. U Domu kulture u Đurđevcu održana je supervizija rada osobnih asistenata u sklopu projekta Osobni asistent podrška osobama s intelektualnim teškoćama u Koprivničko-križevačkoj županiji, a koju je predvodio profesor rehabilitator Darko Kobetić. Bila je ovo još jedna prilika da osobni asistenti nadograde svoja znanja o specifičnom poslu koji obavljaju, te da izmijene svoja iskustva. Podsjetimo, nositelj projekta je udruga osoba s intelektualnim teškoćama i njihovih obitelji Mali princ Đurđevac i u potpuno je financiran od strane EU socijalnog fonda, ukupne vrijednosti 1.994.289 kuna. Ciljana skupina projekta je 16 korisnika osoba s intelektualnim teškoćama kojima će uslugu osobne asistencije pružati osobni asistenti u svrhu unapređenja kvalitete života, socijalnog uključivanja u zajednicu i sprečavanja institucionalizacije. Usluga obuhvaća potporu u provođenju aktivnosti svakodnevnog življenja i samozbrinjavanja, pruža se polovicu ukupnog mjesečnog fonda sati rada kroz 20 mjeseci, a korisnici su s područja Koprivničko-križevačke županije, grada Koprivnice, Križevaca i Đurđevca, te općina Virje, Novovirje, Stari Glog i općine Pitomača u susjednoj Virovitičko-podravskoj županiji. U organizaciji Ureda za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Vlade Republike Hrvatske danas je u Koprivnici održan okrugli stol o važnosti obrazovanja za pripadnike romske nacionalne manjine, koji je realiziran u sklopu projekta Ispunjavanje preduvjeta za učinkovitu provedbu politika usmjerenih na nacionalne manjine faza 1. Na okruglom stolu je ispred Koprivničko-križevačke županije prisustvovao zamjenik župana Ratimir Ljubić, a ispred grada Koprivnice prisustvovala je pročelnica za društvene djelatnosti Ana Mlina. Nakon uvodnih riječi Alekse Đokića, voditelja službe za prava nacionalnih manjina Ureda za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Vlade Republike Hrvatske, sudionicima se obratio zamjenik Ljubić, koji se osvrnuo na prava i pogodnosti koje postoje kao potpora većem uključivanju te promociji pohađanja i završavanja obrazovnih institucija kao preduvjeta za izjednačavanje prilika u Koprivničko-križevačkoj županiji. Županija veliku pozornost polaže u kvalitetnu i funkcionalnu integraciju u odgojno-obrazovni proces te izjednačavanje svih uvjeta s ostalim vršnjacima, pri čemu je kod romske zajednice najvažnije postići završetak osnovnog i srednjoškolskog obrazovanja, kazao je Ljubić i dodao kako je županijska uprava uključena i u projekte koji imaju cilj postići još veću inkluziju ranjivih skupina u društvo. Valja napomenuti kako županija provodi akcijski plan za socijalno uključivanje Roma u našoj županiji, koji je nakon nekoliko godina provođenja pokazao kako se u pojedinim općinama povećao broj djece uključene u predškolski odgoj, a indikatoru praćenja pokazuju smanjenje stope napuštanja obrazovanja. Također, kroz razne mjere u suradnji s lokalnom samoupravom, centrima za socijalnu skrb, zavodom za zapošljavanje, motivira ih se za pohađanje nastave i ono najbitnije, završavanje srednjoškolskog obrazovanja koje im daje novu životnu perspektivu, zaključio je Ljubić.
Povodom uspješno provedenog projekta Pomoć je moć u društvenom domu u Legradu održana je završna konferencija na kojoj su sudjelovali projektni partneri, a 11. ožujka u općinskim prostorijama organizirano je i završno druženje za gerontodomaćice. Projekt je financiran bespovratnim sredstvima iz Europskog socijalnog fonda u vrijednosti od 1.392.977 kuna. Svrha je unaprijediti radni potencijal žena s nižom razinom obrazovanja, zapošljavanjem u lokalnoj zajednici, a s ciljem ublažavanja posljedica njihove nezaposlenosti i rizika od siromaštva, te ujedno potaknuti socijalnu uključenost i povećati razinu kvalitete života krajnjih korisnika. Ukupno 4 gerontodomačice 12 mjeseci brinule su o starijim i nemoćnim mještanima općine Podravske Sesvete, pomažući im u obavljanju svakodnevnih kućanskih poslova. Kroz projekt žene su završile osposobljavanje za zanimanje gerontodomačica te stekle nova znanja i vještine kako bi mogle konkurirati za druga radna mjesta. Projekt Pomoć je moć ostvaren je u stručnu potporu Agencije Pora, Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, Centra za socijalnu skrb Koprivnica i Centra za socijalnu skrb Đurđevac. Općina Legrad bila je nositelj projekta, a općina Podravske Sesvete jedan od projektnih partnera. Općinu Novo Virje je usred redovite vizitacije župe Svetog Josipa u Novom Virju posjetio varaždinski biskup monsignor Bože Radoš. Biskupa su dočekali načelnik općine Novo Virje Mirko Remetović, predsjednica općinskog vijeća općine Katarina Kozarić-Šabarić, općinski vijećnik te djelatnici općine Novo Virje, dok su u pratnji biskupa bili tajnik biskupa veličasni Marko Domiter i župnik u Novom Virju veličasni Damir Slamek. Kroz razgovor načelnik Remetović upoznao je nazočne goste o radu općine Novo Virje i projektima koji se provode, a nakon čega je uslijedilo razgledavanje stalnog postava galerije Marijan Jakubin koji se nalazi na katu općinske zgrade. Biskup Bože Radoš zahvalio se načelniku Remetoviću i cijelom općinskom vijeću na svemu što čine za postizanje boljih uvjeta života, kako župe, tako i cijele općine Novo Virje. Na županijskom natjecanju iz talijanskog jezika koje je održano u gimnaziji Fran Galović u Koprivnici, učenica 4. razreda gimnazije doktora Ivana Kranjčeva Đurđevac, Lucija Smes, izborila je 3. mjesto, a učenica Laura Kandučar Valent 4. mjesto uz mentoricu profesoricu Kristinu Koščuk. Nadalje, u osnovnoj školi Ferdinandovac prošlog je tjedna održano županijsko natjecanje iz geografije. Učenik 1. razreda Đurđevačke gimnazije Luka Grumerec osvojio je 2. mjesto, dok je 3. mjesto pripalo Luki Careku. Natjecateljice iz 2. razreda Regina Halaček i Nika Ivandija također su osvojile 2. i 3. mjesto. Najbolji rezultat osvojila je Lora Rukavina, te joj je pripalo 1. mjesto s visokih 38 osvojenih bodova, a slijede ju Barbara Zvonar i Ema Gašparić na 2. i 3. mjestu. Mentorica učenika bila je profesorica Mihaela Lončar. Gradsko društvo Crvenog križa poziva dobrovoljne darivatelje krvi i sve oni koji to žele postati da se odazovu akciji dobrovoljnog darivanja krvi i daruju ono što je najvrijednije, a to je krv. Unatoč situaciji u kojoj se nalazimo, akcije dobrovoljnog darivanja krvi se odvijaju redovno, ali prema strogo preporučenim epidemiološkim mjerama. Svi darivatelji se mole da se odazovu organiziranim akcijama davanja krvi te tako nekome spase život ili pomognu u ozdravljenju. Akcija se u Đurđevcu održava danas u poslovnom centru Đurđevac u gradskoj knjižnici još do 17 sati. Sutra, u srijedu 16. ožujka, akcija će se održati u Kalinovcu u vatrogasnom domu od 9 do 12 sati te u Kloštru Podravskom u društvenom domu od 13 do 15 sati. Nadalje, u četvrtak 17. ožujka akcija će se održati u društvenom domu u Virju od 9 do 12 sati te u Molvama u sportskoj dvorani od 13 do 15 sati. Krv se ne može na umjetni način proizvesti. Ona je nezamjenjivi lijek kojeg može samo čovjek čovjeku darovati. Zato darujmo krv, poklonimo život. A danas, tijekom organiziranog tehničkog pregleda traktora, priključnih vozila i radnih strojeva u Peterancu, policijska službenica za preventivu održala je tribinu Sigurno kretanje traktorom u prometu. Tema tribine bila je prometovanje traktorista, te je prisutnim vozačima skrenuta pozornost na korektno i odgovorno ponašanje u prometu, češće vršenje preventivnih tehničkih pregleda traktora i priključnih vozila, a posebno svjetala i uređaja za kočenje. Također, vozačima je skrenuta pozornost na poštivanje prometnih propisa, te im je ukazano na moguće posljedice uslijed sudjelovanja u prometu za vrijeme kada koriste određenu terapiju, lijek ili boluju od težih bolesti. Kultura.
U prostorijama županijske uprave održana je konstituirajuća sjednica Kulturnog vijeća Koprivničko-križevačke županije koju je vodila predsjednica Vesna Peršić-Kovač. Sjednici su prisustvovali i župan Darko Koren, zamjenik župana Ratimir Ljubić, pročelnica službe ureda župana Melita Ivančić, pročelnica upravnog odjela za obrazovanje, kulturu, znanost, sport i nacionalne manjine Ana Mušlek te suradnica Barbara Domović. Kulturno vijeće Koprivničko-križevačke županije već niz godina djeluje na unapređenju kulturnih djelatnosti, kulturnih aktivnosti i općenito svih pojava vezanih uz naziv kultura na području Koprivničko-križevačke županije. Imenuje ga župan, a ono je savjetodavno tijelo koje raspravlja, analizira, donosi određene zaključke u svrhu kreiranja kulturne politike županije. No njegova najvažnija zadaća je praćenje programa javnih potreba u kulturi, analiza i ocjena pristiglih prijedloga na javne pozive i natječaje koji su evo i trenutno raspisani i na koje se javljaju udruge, kulturni djelatnici, ustanove iz područja kulture i svi oni koji imaju zanimljive i atraktivne aktivnosti, programe i projekte na području kulture. Rekla je predsjednica Vesna Peršić-Kovač u emisiji Aktualnosti iz županije u programu Podravskog radija. U županijsko kulturno vijeće imenovani su Nikola Cik, Ivanka Ferenčić-Martinčić, Danijela Petrić i Martina Zdilar-Sertić. Predsjednica Peršić-Kovač zahvalila je na povjerenju te dodala kako ih čeka odgovorna i kreativna zadaća. Nakon konstituiranja, članovi kulturnog vijeća raspravljali su o smjernicama i aktivnostima u tekućoj godini, te im je dana informacija o programu javnih potreba u kulturi županije. Da sjetimo, trenutno su u tijeku natječaji za sufinanciranje programa i projekata ustanova, udruga i ostalih područja iz kulture za tekuću godinu s rokom podnošenja prijedloga do 31. ožujka. Kao i svake godine, Koprivničko-križevačka županija objavljuje javne pozive i natječaje koje daju mogućnost pojedincima, udrugama i ustanovama područja Koprivničko-križevačke županije koje se bave nekim od aktivnosti navedenih u natječaju da se jave sa svojim prijedlozima za sufinanciranje svojih projekata. Pa evo ja i ovim putem pozivam sve one koji već imaju iskustva, ali možda i neke koji se do sada nisu javljali na taj javni poziv, odnosno natječaj, da to učine i na taj način obogate i kulturnu ponudu i kulturni život i čuvanje kulturne baštine u svojoj sredini i zajednici. Zaključila je Vesna Peršić-Kovač. Sport. U Kutini su proteklog vikenda odigrane utakmice 15. i 16. kola 3. Hrvatske lige u stolnom tenisu regije Slavonija Zapad za seniore, u kojem se natječu i stolnotenisači stolnoteniskog kluba Pitomača. Pitomačka ekipa je nastupila u kompletnom sastavu te je uz odličnu igru ostvarila i obje pobjede. Koliko su Pitomačani bili motivirani pokazuje i činjenica da su pobijedili i favoriziranu ekipu iz stolnoteniskog kluba Virovitica, koja od početka sezone drži prvo mjesto u 3. Hrvatskoj stolnoteniskoj ligi regije Slavonija Zapad. Ne treba zanemariti ni činjenicu da su seniori stolnoteniskog kluba Pitomača bili višestruki prvaci regije u istom sastavu, kao i seniorke koje su dijelile sredinu tablice 1. Hrvatske stolnoteniske lige u prošloj sezoni, kada su treninzi bili gotovo svakodnevni, no s nemogućnošću pojačanih treninga uspjeh pada u nižu razinu, a to se bodovno vidi i na prvenstvenim tablicama, stoji na stranicama kluba. Rezultati 15. i 16. kola su dakle sljedeći: stolnoteniski klub Virovitica, stolnoteniski klub Pitomača 2:4, stolnoteniski klub Siscija 2, stolnoteniski klub Pitomača 1:4. U Kutini su boje Pitomače branili Dražen Matoničkin, Tomislav Krmić, Jakov Čajkulić i Mirko Debeljak. Vrijeme.
Vrijeme danas do kraja dana umjereno do pretežno oblačno, uz pokoju kap kiše koja je moguća prvenstveno na dijelu sjevernog Jadrana i Gorskom kotaru, a navečer i u noći mjestimice u središnjim predjelima. Puhaće slab do umjeren jugozapadni i južni vjetar, a najviša temperatura do 17 Celzijevih stupnjeva. Sutra nas čeka isto tako umjereno i pretežno oblačno, u noći i prije podne kiša ponegdje u središnjim i istočnim područjima, u Dalmaciji djelomice sunčano. Vjetar slab jugozapadni, na Jadranu slabo i umjereno jugo, najniža jutarnja temperatura od 4 do 9, a najviša dnevna sutra između 13 i 18 Celzijevih stupnjeva, dok Đurđevac i okolica trenutno mjere 15 Celzijevih stupnjeva. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.